poštovani gledatelji, dobro vam večer. Večera ćemo predstaviti jednu lijepu gospodarsku priču koja dolazi iz Nove Gradiške i koja je već godinama, možemo reći, postala svojevrsni brend Brodsko-posavske županije, a to je industrijski park u Nove Gradiški. U studiju večeras pozdravljam tri dame, a to su gospođa Ivana Vončina-Toplek, direktorica industrijskog parka Nova Gradiška. Dobro vam večer, dobrodošli. Sa nama je Sandra Petrović, stručna suradnica za europske projekte. Dobro večer i vama. Dobro večer gledateljima, vama hvala na pozivu. I gospođa Mirta Anjoš, stručna suradnica također za europske projekte. Dobro večer. Dobro večer i hvala na pozivu u emisiju. Evo, za početak emisije možda da se malo dotaknemo tog fenomena industrijskog parka u Novoj Gradiški, koji se pokazao punim pogotkom u gospodarskom smislu, kako za razvoj Nove Gradiške, tako i cijele županije. U čemu je tajna vašeg uspjeha i na koji način zapravo privlačite investitore? Pa jako lijepo prije svega čuti da se o industrijskom parku na taj način govori. Istina je, to je jedna lijepa priča koja ima zamašnjak u poduzetničkom smislu, ima nekakvih 15 investitora unutar parka, unutar naše industrijske zone. Razgovarala sam s investitorima od onih prvih koji su u Klarum pa nadalje. Imamo i investitore koji su sad dobili zlatnu plaketu. Znači, nije to nešto što jedva opstaje. To su dobre priče i ljudima se sviđa prije svega pozicija. Sviđa im se to što su dobili određene olakšice prilikom kupovine zemljišta, to što imaju podršku u agencijama unutar samog industrijskog parka, znači za bilo kakve poteškoće da se dogode, znaju da nam se mogu obratiti. I voljela bih naglasiti kako je stvarno jako bitna podrška gradske uprave gdje se nešto pa ishođenje dozvola građevinskih, uporabnih i tako dalje. Tako da čitav taj paket u stvari je pridonjeo tom dojmu i čitavoj istinitoj priči, a opet kad je došao prvi, drugi, peti, onda i to već stvara super referencu da dolaze neki novi. Jasno, vaša zadaća je zapravo da stvorite jednu logistiku za poduzetnike koja će njima otvoriti i neke nove mogućnosti i uštede. Evo, već ste odgovorili djelomično na moje sljedeće pitanje. Za sada imate 15 tvrtki, ako se ne varam, u svojoj zoni, od kojih su neki, evo i dobitnici, rekli ste, spomenuli važnih nagrada. Je li njihov uspjeh ujedno i priznanje vama kao uspješnom gospodarskom zamašnjaku ovog kraja? Pa ja vjerujem da je, tim više što je recimo baš Impal koji je dobio ove godine zlatnu kunu, je naš partner ne samo što je investitor u industrijskoj zoni, nego je u najmu našeg proizvodnog prostora, a isto tako mi kao industrijski park koji ima svoj odjel proizvodnje, partnerski surađujemo s njima. Tako da mi djelomično smatramo stvarno da to je postignuto i zahvaljujući industrijskom parku. Gospođo Petrović, ono što svakako ide na ruku vašem industrijskom parku je svakako lokacija i sama prometna povezanost koja je evo, u posljednjih godinu dana još bolja. Da, tako je. U biti svi naši investitori, odnosno potencijalni investitori koji dolaze s nama razgovarati, prvo pohvale i primijete to da imamo dakle obilaznicu koja ne prolazi kroz središte grada, pa je samim time tvrtkama na industrijskoj zoni olakšano i kako transport njihovih sirovina za proizvodnju pa i dostava robe poslije kupcima. Dakle, stvarno pohvalno ta obilaznica na koju industrijski park ima direktan izlaz. A i sama ta činjenica da se nalazimo uz međunarodnu autocestu koja spaja istočnu sa zapadnom Europom, dakle ide nam u prilog i to što je Hrvatska članica Europske unije našu industrijsku zonu na neki način izdvaja od ostalih zona u regiji. Dakle, pošto se mi nalazimo u blizini, na primjer, granice s Bosnom i Hercegovinom, investitorima na neki način daje važnost to što je ova industrijska zona ipak unutar granica Europske unije, pa im to olakšava i izvoz dalje. Povod za večerašnju emisiju je najnoviji, evo možemo to tako najaviti, u nizu projekata, a to je tehnološki inkubator. Nedavno je održana uvodna konferencija, pa možda da malo predstavimo cijelu ideju i tu priču općenito. Da.
Pa je, tehnološki inkubator Nova Gradiška, to je odlična priča koja ima ogroman potencijal za razvoj poduzetništva i samostalno, ali i u vidu spajanja sa novim centrom kompetencija koji se planira izgraditi zajedno s njim. Priča je počela još 2015. kad je najavljen natječaj za razvoj poslovne infrastrukture. Tad smo krenuli sa prikupljanjem dokumentacije. Odobreno je 2017. tad je odluka ove godine, znači je donešena da projekt kreće. Krenuli smo 1.9. 2017. s njim. Sad smo u procesu nabave dokumentacije i formiranja apsolutno svega za samu izvedbu. A inkubator je zamišljen kao međunarodno priznat centar koji bi bio podrška poduzetnicima koji se bave, znači, naprednim tehnologijama, koji trebaju napredne tehnologije u svom poslovanju, kao znanstveno-istraživački centar. Poslije će cure reći još što će se sve nuditi tamo. Znači, jedan kompletan paket od marketinga, od te infrastrukture koja je stvarno visoko kvalitetna, a sve u stvari sa ciljem stvaranja visoko kvalitetnih radnih mjesta. Možemo slobodno reći da su start-upovi, da tako nazovemo, eko što je cilj, vjerujem, i ovom vašem inkubatoru, podigli veliku prašinu diljem svijeta i Europe i jako su, da tako kažem, i moderni u posljednju. Pa je, i tu baš oni jesu jedni od naših ciljnih skupina koje se tiču inkubatora, ali ne samo start-upovi, nego i pred inkubatorski procesi su ovdje zamišljeni tako da neko ko ima dobru ideju da dođe k nama i da se o tom porazgovara, pa da se vidi da li to stvarno ima nekakvog potencijala da zaživi, da li se treba nešto promijeniti, jel da mu se otvoreno kaže, gle, to ti neće tu proći. Ti savjeti mislim da su od presudne važnosti, u stvari baš za razvoj poduzetništva. Evo, direktorica je spomenula, dakle, potencijalni korisnici imat će mogućnost korištenja paketa usluga koji će u konačnici, možemo reći, olakšati izlazak na tržište. Tako je. Znači, u tehnološkom inkubatoru nudit će se te usluge poduzetnicima upravo kako bi oni, da bi se potaknuo njihov razvoj i samim time konkurentnost na tržištu. Znači, bit će s jedne strane poslovne usluge i marketinške usluge. Marketinške usluge su prvenstveno vezane uz definiranje marketinške strategije poduzeća, odnosno načina na koji pozicionirati poduzeće na tržištu i samim time kako stvoriti njegovu prepoznatljivost u odnosu na ostale konkurentske firme. S druge strane, tu su poslovne usluge. One su prvenstveno orijentirane na prijave projekata na natječaje EU fondova i s obzirom da zapravo dokumentacija koju je potrebno predati prilikom prijave projekta na natječaje EU fondova je zapravo izuzetno zahtjevna. I potrebno je u većini njih imati razrađene investicijske studije. Upravo će se to također nuditi u tehnološkom inkubatoru i samim time će se, znači, nuditi jedna kompletna usluga pisanja prijave za projekte Europske unije. Osim toga, direktorica je već rekla za start-up poduzeća, ali i za sve fizičke osobe koje imaju određene ideje. Tu će biti usluge predinkubacije i inkubacije. Inkubacija znači usluge najma prostora, proizvodnog, ali i uredskog po izuzetno, možemo reći, atraktivnim cijenama, da bi se taj način smanjili njihovi troškovi, a i samim time pospješili zapravo preduvjeti za opstanak na tržištu. Osim toga, napravit će se web platforma koja će se zvati Virtualni inkubator. To je web platforma koja će, znači, biti i za poduzetnike koji će stanovati u tehnološkom inkubatoru, ali i za one izvan fizičke. I tamo će poduzetnici moći vidjeti, dobiti sve informacije o uslugama koje se nude unutar tehnološkog inkubatora ili vezano za najam prostora, inkubatora i slično. Znači, na taj način će se njima olakšati pristup informacijama. Ono što je svakako jednako važno je mogućnost edukacije, odnosno trening programi, koliko sam vidio, iz naprednog inženjerstva i upravljanja. Tako je. Znači, trening programi iz naprednog inženjerstva su ujedno povezani s tehnologijskim uslugama koje će se nuditi. I to je, da budemo konkretni, iz zapravo s područja robotizacije, automatizacije,
brze izrade prototipova i visokobrzinske obrade metala. Znači, osim tehnologijskih usluga koje će se nuditi poduzećima da bi oni razvijali svoje proizvode, nudit će se i trening programi koji će se razvijati u suradnji s već postojećim trening programima u CNC obradi metala koji trenutno se provode unutar industrijskog parka. A osim toga, čućete i poslije o jednom projektu koji industrijski park također planira, to je Centar kompetencija za napredno inženjerstvo. Znači, također će ti trening programi se provoditi i u suradnji s novim centrom koji će biti. Možemo slobodno reći da se radi o jednom od financijskih većih projekata kada su u pitanju sredstva iz Fonda za regionalni razvoj. Da, ovo je u biti do sada najvrijedniji, financijski gledano, najvrijedniji projekt industrijskog parka i ukupna vrijednost ovog natječaja razvoja poslovne infrastrukture bila je 640 miliona kuna, dakle na razini cijele Hrvatske, dok smo mi povukli maksimalan iznos bespovratnih sredstava ovim projektom, dakle maksimalno po projektu bilo je 20 miliona kuna. Toliko je učešće evropskih sredstava u ovom našem projektu, dok je ukupna vrijednost projekta nešto manja od 30 miliona kuna. Ako se izuzme PDV, dakle kada gledamo prihvatljive troškove projekta, tada je vrijednost projekta 23,2 miliona kuna. Od toga, kao što sam već rekla, 86%, dakle tih 20 miliona kuna su bespovratna evropska sredstva, dok u financiranju projekta sudjeluje sam prijavitelj, dakle industrijski park, i sudjeluje grad Nova Gradiška koji je i naš partner na ovom projektu. U jednakom postotku sufinancirat će grad i industrijski park, dakle svako po 7%. Ono što bi istaknula kao najvrijedniji element ovog projekta financijski, to je izgradnja samog objekta tehnološkog inkubatora. Dakle, ona će iznositi nešto manje od 21 milijun kuna. To je najveća stavka našeg proračuna unutar projekta, a osim toga u projektu će se nabavljati različita informatička oprema i također namještaj potreban za tehnološki inkubator. Ukupna vrijednost te dvije stavke je milijun kuna. Tu su i troškovi upravljanja projektom, dakle za projektni tim i svakako promidžba projekta koja je vrlo važna da bi se ostvarila prepoznatljivost ovog projekta kako na regionalnoj, tako i na nacionalnoj razini. Evo, spomenuli ste kao partnera grad Novu Gradišku, no tko je još od ostalih sudjelovao, tko su bili partneri na ovom projektu? Na ovom projektu imamo dva partnera, to su grad Nova Gradiška i Centar za tehnološki razvoj iz Slavonskog Broda. Što se tiče grada Nove Gradiške, on će imati zadaću promocije projekta na lokalnoj razini i pružanja podrške poduzetnicima s područja grada Nove Gradiške kako bi se oni priključili projektu, dakle da bi njima bilo jasno što mogu dobiti u okviru ovog projekta po pitanju usluga, po pitanju infrastrukture, za taj dio bit će zadužen grad. S obzirom da je CTR regionalna razvojna agencija, oni će imati zadaću promidžbe projekta na regionalnoj razini te pružanja podrške poduzetnicima, dakle sa cijele naše Brodsko-posavske županije, koji pokažu interes za uključivanje u projekt. Osim ta dva partnera imamo i suradnike na projektu, njih je nešto više, imamo 7 suradnika. Pokušali smo obuhvatiti više različitih sektora, dakle tu imamo obrazovne institucije, javne institucije te privatne tvrtke. Iz obrazovnog sektora imamo Strojarski fakultet iz Slavonskog Broda te Industrijsko-obrtničku školu. Njihova zadaća je ta da sudjeluju u pripremi jedne od usluga, to je tehnologijska usluga, a osim toga i u pripremi edukacija koje će biti moguće u okviru ovog projekta. Iz javnog sektora imamo Obrtničku komoru iz Slavonskog Broda, Gospodarsku komoru iz Slavonskog Broda te samu Brodsko-posavsku županiju za koje se nadamo da će nam pomoći pri oblikovanju prepoznatljivosti ovog projekta kako na nacionalnoj, pa nadamo se i na međunarodnoj razini da će postojati nekakva umrežavanja poduzetnika i što bolja suradnja među njima.
iz privatnog sektora. Tu je naš novo osnovana poduzeće Centar kompetencija za napredno inženjerstvo. Također projekt koji smo prijavili na sufinanciranje u evropskim fondovima. Čekamo rezultate toga natječaja. I tu je Terra Technopolis iz Osijeka. Evo, direktorice, u svom izlaganju na uvodnoj konferenciji ste istaknuli važnost projekta na više razina. Što će vam konkretno značiti gospodarstvenicima u vašem okruženju zapravo? Pa, kako smo već spomenule sve tri, obzirom na ono što će taj tehnološki inkubator nuditi. Uh-huh. Mislim da ima stvarno dosta benefita. Uz to što će dobiti savjetovanje, što će dobiti informacije o nekakvim kretanjima koji se tiču tržišta. Obzirom na to da je naša ciljna skupina međunarodnog karaktera, automatski će se povezivati, znači, poduzeća i poduzetnici izvan Hrvatske s onima u Hrvatskoj, jer stvarno mislimo da taj tehnološki inkubator je puno veći i od industrijskog parka i od Nove Gradiške i od čitave županije. Baš ono, to je zamišljeno da bude međunarodni centar. Jasno, i svijet je zapravo tako danas tržišno globalno. Pa tako je, tako je. Obzirom na tu stvarno visoko kvalitetnu infrastrukturu koja će biti tehnološki zahtjevnu, danas je sve umreženo. Što ste rekli, internetom kolaju informacije, može se samo se pošalju nekakvi nacrti koji se kasnije kod nas u inkubatoru mogu, znači, osposobiti da se krene u daljnju proizvodnju. Što se tog tiče. Što se tiče suradnje sa znanstvenim institucijama, također smo u pregovorima i već je Sandra navela, tu je Strojarski fakultet u Brodu, ali se razgovara i sa Strojarskim fakultetom u Zagrebu i postoje neke tendencije suradnje i sa inozemnim sveučilištima. Tako da vjerujem da sve to skupa će biti jedan miks koji će stvarno poduzetnicima utrti super put. Evo, već smo dosta tijekom emisije pričali o pogodnostima. Evo, uvjeti koje će potencijalni korisnici imati također su, možemo reći, dodatni motiv u kratkom roku da popunite svoje kapacitete. Da, istina. Primjerice, recimo, trenutna zgrada u kojoj se mi nalazimo, naša razvojna agencija, vam je zapravo nastala isto iz jednog EU projekta, poslovno potporni inovacijski centar. I tamo su isto bili inkubatori koji su sada u potpunosti popunjeni. I zapravo upravo iz toga, iz te popunjenosti se vidjela potreba za novim prostorom. I upravo ova zgrada tehnološkog inkubatora, koja će biti velika oko 5000 metara kvadratnih, će sadržavati u prizemlju proizvodno-servisni prostor. On će biti otprilike na veličine 2900 metara kvadratnih i bit će ukupno 24 jedinice namijenjene za najam poduzetnicima. One će biti te jedinice različitih veličina i ono što njih karakterizira i što je jako bitno, da pružaju mogućnost spajanja. Znači, različite jedinice različitih veličina će se moći spojiti. I samim time se zapravo prilagođava potrebama svakog investitora. Da, imat ćete jedan polivalentan prostor. Upravo to. I ona cijena je izuzetno atraktivna, znači 14 kuna po metru kvadratnom na mjesečnoj razini, a u cijenu su uključeni i grijanje, energija, internet, znači svi ostali troškovi. Osim proizvodnog prostora, tu je također i uredski prostor koji će imati 24 jedinice, isto kao proizvodni prostor. Tamo će jedinice isto biti različitih veličina i također će postojati mogućnost spajanja. Cijena uredskog prostora će biti 30 kuna po metru kvadratnom, na mjesečnoj razini, također izuzetno povoljna. I smatramo da je to jedan od velikih zapravo od velikih pogodnosti aduta za najam prostora u tehnološkom inkubatoru, uzevši u obzir naravno i sve ostale prednosti koje nudi sama lokacija industrijskog parka, ali i sve popratne usluge. Jasno. Evo, to možemo reći, uistinu su popularne cijene. A evo, direktorica je već na početku rekla, trenutno radite na provedbi projektnih aktivnosti, a sve bi, ako se ne varam, trebalo biti gotovo u ožujku 2019. To je zapravo krajnji rok nekakav. Pa ne bih baš rekla da je krajnji rok, to je najprije što može biti gotovo. Znači, treći mjesec 2019. je
po prijavi projekta, dakle, koji bi trebao po planu trajati 18 mjeseci, tad bi on trebao završiti ako ne dođe do nekakvih nepredviđenih okolnosti, ali svakako projekt je velike vrijednosti, pa uvijek se može dogoditi nešto što će produžiti projekt. Nadamo se da do toga neće doći, ali nije velik problem jer postoji mogućnost, nismo mi jedini koji provodimo takav projekt, dakle, postoji mogućnost dodataka ugovoru kojima mi ništa ne gubimo, samo si dajemo još mogućnost nekoliko mjeseci nakon tog roka da realiziramo projekt. Ali za sada sve po planu, dakle, 3. mjesec 2019. nadamo se tome. Trenutno provodimo pripremu zahtjevne dokumentacije za postupke javnih nabava. Početkom godine bi ti postupci što se tiče građevinskih radova trebali krenuti. Planiramo sam početak građevinskih radova negdje na proljeće 4. i 5. mjesec sljedeće godine. Oni bi trebali završiti do kraja godine. Kada ćemo krenuti razvijati drugu komponentu, što je kolegica Mirta pričala od uslugama unutar inkubatora. Dakle, krajem sljedeće godine ćemo se orijentirati na razvoj toga elementa uslužnoga, a tokom cijele provedbe projekta, naravno, provodit ćemo marketinške aktivnosti kako bismo javnost uputili konstantno što se s projektom događa, kako dinamika projekta teče, da li smo postigli sve zadane parametre i nadamo se da će projekt biti, dakle, realiziran na vrijeme i potrudit ćemo se oko toga. Ja, već ste spomenuli da imate jako dobru suradnju sa lokalnom zajednicom, odnosno gradom Novom Gradiškom, koji vam je i partner u ovom projektu. Kako imate suradnju sa županijskim institucijama i zapravo čelnim ljudima županije? Pa evo, i oni su nam suradnici, kak je Sandra spomenula, na ovom projektu, znači i Obrtnička komora i Županijska komora, CTR. Ono kako iz ove pozicije se meni čini, to je da stvarno svi žele da ovaj projekt zaživi, što mi je jedna divna priča, pogotovo u ovom okružju gdje nas se bombardira sa svih strana, o lijevima, o desnima, o podjelama. Ovo stvarno izgleda kao odlična platforma za jedno zajedničko okupljanje i zajednički rad prema izvrsnom cilju. Da se zapravo zbijenih glava dođe do nekog najboljeg rješenja za sve u gospodarstvu. Pa mislim da je to jedino ispravno, zato što, kažem, ovo je puno veće od grada i od županije. To je nešto što na razini države može polučiti izvanredne rezultate ako se sve stavi, naravno, u svrhu postizanja tog krajnjeg cilja. Evo, rekli ste, partner vam je i CTR, Županijska razvojna agencija, inače surađujete s njima ili vam je ovo... Jesmo, surađivali smo i ranije i stvarno uvijek se daju na raspolaganje za bilo kakve informacije trebamo. Imamo stvarno odličnu suradnju s njima. Evo, vidim, mlada ste ekipa. U razgovoru prije emisije isto ste mi rekli da je dosta mladih ljudi zaposleno i u samom industrijskom parku, pa evo, možemo li najaviti neke nove projekte i još veću ekspanziju vašeg parka u dogledno vrijeme? Pa mi se svakako nadamo. Trenutno očekujemo rezultate isto projekta velike vrijednosti Centra kompetencija za napredno inženjerstvo, kojeg smo prijavili krajem 8. mjeseca ove godine na natječaj razvoj centara kompetencija. Projekt je vrijedan 108 miliona kuna. To je razvojno-istraživački projekt gdje bi bespovratna sredstva iznosila negdje 90 miliona kuna. Tu bi bilo uključeno 7 partnera iz poslovnog sektora koji bi sufinancirali, dakle, ostatak sredstava. I da, nadamo se da će i taj projekt biti odobren, te da ćemo ga ove godine početi, da ćemo ga početi realizirati iduće godine. A osim tih EU projekata, htjela bih istaknuti da je tokom 2017. potpisano i 6 predugovora sa investitorima koji su iskazali, dakle, zanimanje za novim investicijama u našoj industrijskoj zoni. Oni su također vezani uz evropska sredstva, pa je teško točno reći kada će te investicije biti realizirane, ali nadamo se što skorije.
osim tih novih potencijalnih investitora, drago nam je reći da se i naši trenutni investitori razvijaju, pa primjerice tvrtka Klima Oprema ulazi u drugu fazu svog razvoja. Oni su već u samom početku investicije rezervirali dakle, zemljište za drugu fazu svog poslovnog razvoja, te uskoro će oni krenuti sa izgradnjom drugog objekta i nadamo se da će naša industrijska zona ići dalje u tom smjeru i da će biti sve više i više radnih mjesta, kvalitetnih radnih mjesta i za visoko obrazovane mlade ljude, te u biti to je i nekakav krajnji cilj razvoja te cijele gospodarske priče. Evo, na samom kraju emisije preostalo je još možda da pozovemo, čuli smo puno lijepih primjera, možda da pozovemo zainteresirane za evo, tehnološki inkubator i sve one koji bi željeli biti dio te priče, gdje i kako mogu doći do detaljnih informacija. Pa evo, znači, sve vezano uz tehnološki inkubator i uz rad industrijskog parka Nova Gradiška. Sve informacije mogu se dobiti na web stranici industrijskog parka, gdje možete naći kontakte naše, naše mailove, naše brojeve. Slobodno svi mogu zvati, svi zainteresirani poduzetnici, ali i osobe koje imaju određene poduzetničke ideje. Mi ćemo im dati sve informacije i naravno kad tehnološki inkubator bude izgrađen, kad usluge budu se nudile, javit ćemo i eto, nadamo se da će biti zainteresiranih. Evo, drage dame, ja vam želim puno uspjeha i da vam se projekti svi koje ste zamislili ostvare. Hvala vam na gostovanju u emisiji. Hvala. Poštovani gledatelji, evo, bilo je to sve u večerašnjem presingu. Hvala i vama za pozornost ovih 30 minuta i želim vam ugodan nastavak večer. Lijep pozdrav, do sljedećeg četvrtka.